I ove godine na području općine Lukavac bit će obilježen 15. april, Dan armije Republike Bosne i Hercegovine. Zbog trenutne epidemiološke situacije izazvane pandemijom COVID-19, ovaj izuzetno značajan historijski datum će biti skromni obilježen. Nosilac aktivnosti obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine na području općine Lukavac i organizacija demobilisanih boraca uz koordinaciju drugih boračkih udruženja. Pošto je ovo vrijeme pandemije, sve su radnje, znači, koje se obavljaju za vrijeme obilježavanja Dana armije, svedene na neke minimume, ali ipak se aktivnosti sprovode. Tako da je već to počelo od petka na nivou kantona, a kada je u naša općina u pitanju, ovdje će se, znači, u četvrtak u 9 sati okupiti predstavnici boračkih populacija u onom određenom broju da ne prekoračuju, da bi ne bi širili ovu koronu, i predstavnici općinskih organa i predstavnici policije. Tako da će se ovdje izvršiti, znači, polaganje cvijeća i obratit će nam se komandant naše 117. brigade najvjerovatnije sa par riječi, i to je ta sva procedura kada je u pitanju općina. Dalje, delegacije općinske organizacije ODB Lukavac obiće najvjerovatnije i u Sarajevu meza prvog predsjednika i generala Delića, i isto naših narodnih heroja, dakle, sa Tuzlanskog kantona.